Što bi sad trebala nova vlada napraviti, 1, 2, 3, da se stvari promijene? Pa prvo treba napraviti to da vidimo što ćemo raditi. Znači, to je ta industrijska politika. Što ćemo proizvoditi? Što ćemo proizvoditi? Znači, kako ćemo zaposliti naše zemlju, drvo, metalne, elektro i tako dalje kapacitete. Što možemo? Dakle, gdje vidite našu šansu? U svim djelatnostima postoji. Od poljoprivrede, pa mi proizvodimo puno manje, duplo manje mesa nego što imamo potencijala. Samo je problem u tome što se ne isplati to raditi. Naši uvoznici ne uvoze zato što su zločesti, nego uvoze zato što se više zaradi uvozom nego proizvodnje Dobro, i kako to promijeniti? Iskoristiti taj naš potencijal koji imamo, znači, koji se ne koristi? Prvo morate imati fizičke uvjete za neku proizvodnju. Znači, zemlju imamo, drvo imamo šume, gore možemo i meso proizvoditi, možemo metal, elektro, kemiju, turizam i tako dalje proizvoditi. A da bi ta proizvodnja postala efikasna, morate imati odgovarajuću tehnologiju. Da bi tu tehnologiju mogli koristiti, morate imati obrazovanje za tehnologiju koja će na najbolji način koristiti hrvatske resurse. Znači, to je malo složeniji sistem. Tu običan političar baš ne može puno napraviti, nego neko ko poznaje čitavu strukturu kako funkcionira ekonomija. Morate tu proizvodnju organizirati u nekom dijelu Hrvatske. U tom dijelu Hrvatske morate napraviti infrastrukturu, morate napraviti obrazovanje, institucije. I to spada u regionalnu politiku, točno. I onda dolazi, da bi ta proizvodnja bila efikasna, morate davati potpore za istraživanje i razvoj, možete dati javne narudžbe da tu industriju, proizvodnju povučete i za hrvatske potrebe. I onda na sljedeće mjesto, recimo na 4. mjesto, dolazi monetarna politika koja mora dati dovoljnu količinu novca da se to može sve isfinancirati i mora imati kamate i tečaj da ta proizvodnja bude isplativa.